i Marko, čuješ li nas, naša stara majko? Sve cvjeta raste. Bosna i Hercegovina je jedna od najraseljenijih država u regiji, barem kada su u pitanju Hrvati. I to ne od danas. U Bosni kažu, raseljavali smo se i naseljavali od kad je svijeta i vijeka. Područja Bosanske Posavine posebno su naseljavale dvije skupine. Ponajprije dolazili su Hrvati s druge strane rijeke Save i naseljavali sela oko Orašija, Šamca, Odžaka i Broda. Dolaskom na prostore Bosne i Hercegovine sa sobom su nosili svoja kulturna obilježja. Sve kreće nekako iz kuće, jel? Krenulo se iz kuće, krenulo se od pokojne mame. Znala je lijepo zapjevati, znala je lijepo zaigrati i bila je zato jenka ne samo u svom selu, već i u okolnim selima, da znala je prekrasno pjevati. Netko koji je to zaista obilodanio i koji je zaista na neki način dobro do svi oni koji voli, to su bili braća Begić, jel? I ta čuvena 69. kad su prvi ploču tadašnju snimali, nažalost, pokojni Ilija i evo sam živući Marko su početnici te izborne pazbe. Čuj mjesece, lolo i bekrio, čuj mjesece, lolo i bekrio, bil mi je tu želju ispunio. Da balutaš i ništa ne radiš, ti mi moju dragu potražio. Da balutaš i ništa ne radiš, ti mi moju dragu potražio. Čuj mjeseče potraži je, reci nek se vrati, kao što je ona nekad, sada i ja patim. Kao što je ona nekad, sada i ja patim. Što se tiče Šargije same, ja se sjećam kad je Šargija bila samo sa 4 žice. Petu onu kratku žicu su zvali Dervenđanka. Neko je iz Dervente tu napravio tu petu žicu. Evo, to je bilo kod te Šargije. Sada vam ne govorim o pjevanju. Pjevanje, tu kad se počelo pjevat, na plehanu nije pjevao svako. Na plehanu je mogu samo pjevat onaj ko znao pjevat. Na plehanu nije svako. I nije mogo doći svako pa da pjeva da se bere bez veze, znači to je moralo biti. To su, za mog pamćenja su bila dva čovjeka koji su bili neki Franjo Sušić, Ilija Begić, Marko Anušić, Lukica Senjak. To su bili, čak Lukica Senjak donosi u naš kraj i mijenja melodiku pjevanja. Kako mijenja? Mijenja zato što se družio puno okolo po Bosni i donio je neke pjesme. Nizovo sitla Kaldrivica, Štipi i Đeram. Naprimjer, u Drvenskom se kraju, ja pamtim, prije 50 i više godina pjevalo Štipi i Đeram. Sad govori je to nekakva jel, pjesma koja stvarno ima svoj vrh. Tako da je tu došlo do promjene samog pjevanja, samog pripjevavanja. I tu se puno uspjelo se u tom. I hvala Bogu, evo, zadržali su mnogi te grupe, evo, pokojni Ilija umro, nažalost.
to je bio, tu su bili pjevači, ajmo reći, gdje su mogli pjeva sve. Ilija je čak pjevao i Sredalinke dobro i tako da. Ali, evo, nažalost, toga nema se, nema više i bojim, mislim da neće, jer ima dosta mladih ljudi koji se uče. Vojte, garavo, djevojte, garavo te poljubilo, momče. Garasojte, garasojte, garavo, djevojte, garavo te poljubilo, momče. Garasojte, garasojte, garavo, djevojte. I tako je nastala nova pjesma, izvorna, ona koja je postala posebno blago jer su ljudi uvijek pjevali kad se rađalo i umiralo, ženilo, pjevušilo se s koljena na koljeno, a tek 1969. godine, prije više od 50 godina, uglazbljena je i prva ploča. Nakladnik, Glas komuna iz Doboja, izdao je prvu pjesmu braće Begića. Tko su zapravo Ilija i Marko? Kako je sve započelo? Bili mi jaki, toliko ni pametni da mi, da smo mi znali procijeniti šta smo mi napravili. Mi smo napravili veliku stvar. Ali nama je bilo važno da pjevamo, da veselimo narod i pa ćemo vidjeti dok li će to stići. Prema tome, ništa posebno, mi smo i dalje bili ono što smo bili prije snimanja, osim što je svijet čuo danas. Nitko tada nije mogao niti slutiti da će odjek biti tako dobar i da će se publika zapaliti za nešto novo. To su bile kolone ljudi pred prodavnicama gdje su se prodavale ploče. U 4 sata ujutru kolone su pred knjižarom, a knjižara se otvara u 7. 100 ljudi u Doboju kod Huse pred knjižarom čekaju kad će se otvoriti da kupe, jer će nestati ploča. I tako rođene su nove zvijezde. Dvorane su bile pune. Tražilo se mjesto više na koncertima. Uživo obišli cijeli svijet pjevajući ovu pjesmu. Znači, ima ljudi po čitavom svijetu. Naši ljudi iz Posavine, ima iz Bosne. Zato su traženi bili gdje god 5 Posavljaka dođete pjevati. Pa kažem ja, otkud vas toliko, kad doći njih još iz daleka, zato je, jer je to, kako bi rekao, bilo je čudo da se ta pjesma zabilježi. Čudo je to bilo, nije to, no nije očekivo niko. Spomala mi
dragi moji prijatelji, svi oni koji volite ovu izvornu muziku, osobito, ja moram da kažem, oni koji volite ovu pjesmu koju ja i moj Marko pjevamo ovih 20 godina. Za ovo 20 godina što smo god uradili i kad smo god radili, mislili smo i na vas, nismo samo mislili da li ćemo zapjevati neku pjesmu koja će se nama sviđati i dopadati, nego da li ćete vi prihvatiti, da li će za vas biti dobra. Vjerovatno je kroz ovaj naš rad bilo i omaški, kao i u svakom poslu, ali ja vjerujem da ste vi takvi, odnosno naša publika je uvijek bila takva da nam je znala i praštati. I kada ne bude nešto bilo dobro, znali su nam isto tako aplaudirati kao da smo to najbolje uradili. Pa evo, za ovih 20 godina našega rada, ja i moj Marko smo se potrudili da vam napravimo jednu kasetu i koristimo ovu priliku da vas pozdravim, da dugo i dugo sa nama skupa živite i da ne samo da pjevate ove naše pjesme i slušate, nego da slušate i da gajite ovu našu izvornu muziku koja je tako lijepa da vjerovatno i kad Ilija i Marko ne budu pjevali, dozvolit ćete da to i drugi rade, da isto tako kao što vi slušate nas, da i mi sa apetitima slušamo njih. Živi vi nama bili 100 godina, a nećete se ljutiti ako kažemo i mi sa vas. Dala mi je svoju mladost, a ja svoju dadom vino, voljela je ona mene, a ja staru violinu. Dala mi je svoju mladost, a ja svoju dadom vino, voljela je ona mene, a ja staru violinu. Si tužna violino, zašto čute tvoje strune, zasviraj mi kao prije, neke njena mladost kune, zasviraj mi kao prije, neke njena mladost kune. Prošetale Slode svoje bijele grudi, što momcima osjećaje budi, što momcima osjećaje budi, što nam naše osjećaje budi. Odmah bi htio reći da sam jako sretan, zadovoljan da je ovaj film uopće, evo, da će se ostvariti. Dakle, film o braći Begić prvim, znači, ljudima koji su na medijski, znači, na ploči singlici snimili prvu ploču, to je 69. I možda sam šta od njih i da naučim, pa, evo, pošto se ovo sve zove kultura, i pjesma je kultura, i naše ponašanje je kultura, i kroz svijet prolazić, i prenosti tu izvornu pjesmu kao kulturu. Oni su je to maksimalno prenosili uz divno pjevanje Drvna grla i ja sam ih obožavao i bili smo dobri prijatelji. A i kad imao sam sreću da sam u tome vremenu s njima odrastao i ponašanje
pratio, a naravno njihove glasove, njihove pjesme i kao prvi bum, to se može reći bum, to je bilo u narodu, jednostavno, jedno kao kaže naš narod kad pukne grum, kad je prva ploča izašla, odmah su kuće sve kupovale gramofone, mada ljudi prodavali su teladi, krave, eto moramo i tu malo reći da se nasmijemo, ali ovo je za buduće generacije film stvarno, da je ostane jedna uspomena, odnosno jedna povijesna činjenica, istina i kako bi rekao, zabilješka o izvornoj pjesmi koja je doprila daleko i pronijela bosansku postavljenu Bosnu i sve i Šargiju naravno i naše građe. Nije draga ljubav časa vode, nije draga ljubav časa vode, ko je zoro zori se laka nočica, da se proste pa u zemlju ode, ko je zoro zori se zorovaku, laka noćica. Bogom zoro laka noćica. Posavkama, posavcima, širom svijetama gdje bili, mnogo smo te poželili. Širom svijetama gdje bili, mnogo smo te poželili. Jedno ćemo reći samo, kad ti njedra ugledamo, na plehanu je se pjevalo i na plehanu je samo pjevali pjevači koji znaju zapjevati. Tu nije pjevao svak. Tu su pjevali probrani pjevači, ali snimanja nije bilo tada još. Kasnije smo mi slučajno uletili u snimanje i to je krenulo onda i biznis. Da li će ljepše biti išta kad odjekne sa ognjišta, ona naša pjesma stara u srcima što izgara, ona naša pjesma stara u srcima što izgara. Složno ćemo zapjevati naše su pjesme ljubavne i rodoljubne. Ja drugih pjesama nemam, a te pjesme su dobro došle za svakoga i one me imenuju i ne traže nikoga po imenu kako se zove. Ljudi se nađu u njoj, svi oni koji vole tako rodoljubne pjesme i ljubavne pjesme. Ljubavna pjesma živi i živit će i kad nas nije bilo i sad kad smo mi, kad nas ne bude. Tako da smo mi ovoga, moram reći normalno da smo imali toga koristi, ušli smo u pravi profesionalizam, a pošto smo bili prvi, bio je svijet zainteresiran i imali smo puno posla. Neke noći sanjam tebe na livadi, bereš ljubičice, a ja došao pa ti ljubim, to je bijelo lice, a ja došao pa ti ljubim, to je bijelo lice.
sva livada u cvijeću, svakojaki boja. Ja te grlim i šapućem, ti si samo moja. Sva livada u cvijeću, svakojaki boja. Ja te grlim i šapućem, ti si samo moja. Kada sam se probudio, vidim san me prevario. Žao mi je, prežalite Bogu, zašto sam se iz sna probudio. Što te nisam još malo ljubio. Žao mi je, prežalite Bogu, zašto sam se iz sna probudio. Što te nisam još malo ljubio. Još se nismo umorili, sa vama smo sretni bili i sa pjesmom smo veselili. Još se nismo umorili, sa vama smo sretni bili i sa pjesmom smo veselili. Izpjevali 30 godina, u srce se urezalo svako. Reći ću par riječi povodom snimanja filma o braći Begić ili Marko. Neke dane 69. a moje 12. godine izašla je prva njihova ploča, na kojoj su odmah pokazali svoj kvalitet i talenat, dobrog i pravilnog pjevanja. Kao pjevači i velike pojave imali su za sobom veliku publiku. Tešili su i veselili mnoge naše duše. Ljudi su ih zavoljeli i voljeli do kraja njihovog pjevanja. Bila nam je velika čast što smo se na vrijeme sreli i upoznali i zajedno gostali. Uspjeli smo za živa moga, drage, da snimimo pjesmu koju smo posvetili ili Marku Begiću. Bosno moja, 100 put opjevana, alko sada nikad poharana, porušeni gradovi i sela, sva izgledaš tužna i nevesela. Nisi više ono što si bila, al si nama i draga i mila. Drž se Bosno, digni glavu gore, još je mnogo onih što te voli. Ilija i Marko su legende ovih krajeva i mi smo se trudili koliko toliko da i naslijedimo. Pa tako je, eto, ja sam
evo, od kako sam upoznao Iliju i Marka, to je već, evo, punih 20 godina kako se mi družimo, baš smo ono nerazdvojni i trudimo se da, gdje god, prvo trudio sam se, naravno, dok su oni pjevali, da stignem na svaki mogući njihov nastup, pa bilo je to i po Evropi, Njemačka, Švajcarska, Austrija, a pogotovo ovdje u njihovom rodnom kraju, ovdje u cijeloj Bosni i Hercegovini. I evo, nažalost, sad kad smo ostali bez našeg Ilije, Marko sad ima više vremena, pa se trudimo da se družimo. Svaki mjesec se viđamo. Eto, kad god imam slobodno vrijeme, idem ja u Zagreb kod njega i održavamo to prijateljstvo. To je stvarno jedno veliko prijateljstvo. Ja sam na to izuzetno ponosan i drago mi je što sam uopšte upoznao njih, jer upoznavajući njih, upoznao sam još mnogo, mnogo dobrih ljudi, jer i oni su oko sebe imali, naravno, sve tako samo dobre ljude. Kulturna platforma za Bosansku Posavinu uz etnologa Patera Zvonka Martića pokrenula je inicijativu za proglašenjem ove glazbe zaštićenim blagom UNESCO-a. Dugi je to i mukotrpan proces, ali svi se slažu u jednom da ova ostavština danas rađa nove naraštaje koji smjelo i odvažno nastavljaju tradiciju braće Begića i njihovih prijatelja. Zaključak je i znanstvenog skupa održanog u Zagrebu prošle godine. Središnji državni ured Vlade Republike Hrvatske prepoznaje te vrijednosti Hrvata koji žive izvan Republike Hrvatske, konkretno u Bosanskoj Posavini. Čuvat ćemo ih zajedno, razvijat ćemo ih, gledat ćemo i mlade da što više budu uz nas, uz sve tradicije koje ćemo pokušati i osuvremeniti kako bi doista mladi danas u svim dosezima vremena u kojem živimo bili nastavak svega onoga što su preci i svi oni koji danas, evo i večeras, su uz nas, dakle, kako bi mogli nastaviti tu jednu prelijepu tradicijsku priču. Čak bio, u školu se upisivo, pitali me šta ćeš biti, čime ćeš se ti baviti. Odgovori istog trena, tu dileme baš i nema, u pjevače ja ću ići i pjevati kao braća Begići. Ilija i Marko, legende su žive, o njima se priča, ljudi im se dive. Godinama znani, neznani, o braćo Begići, vi ste Bogom dani. Ilija i Marko, legende su žive, o njima se priča, ljudi im se dive. Za života ostali su slavni, uvijek.
narod kaže, Begići su poznati po izvornoj pjesmi. Ja bih se usudio reći da je izvorna pjesma poznata po Begićima, jer to su ljudi koji su prvi snimili, koji su je pronijeli svijetom i zahvaljujući njima rodilo se dosta, dosta grupa, još uvijek se rađa, ljudi gaje, čuvaju svoju tradiciju i običaje. Život isto kao s tobom, pa sad vidim da sam pogrešio, da ne mogu kunem ti se sobom. A sad vidim da sam pogrešio, da ne mogu kunem ti se Bogom. Ako si negdje drugim, znaj da se s tugom borim, vrati se ako može, sad te još više volim. Vrati se ako može, sad te još više volim. Kultura našeg posavskog naroda, to jest braća Begić. Oni su brend posavske izvorne glazbe. Narod bez kulture nije narod, toga i mi smo tu uključeni da zaštitimo tu izvornu našu muziku radi braće Begića i njih. Pa braća Begić su prvi snimili nosače zvuka, poslije njih su i druge grupe snimale, tako da braća Begić zaslužuju prvo mjesto, onda možemo redat dalje te izvorne grupe. Mi možemo sa ponosom reći da ova pjesma koju su ja i Ilija Vol pjevali i da je dobrim dijelom čak možemo reći i da potiče odavde i iz ove okoline i da i mi se ponosimo sa tim i mi i buduće generacije će pričati o tome da je Plehan bio i ostao veliko ime i veliki ponos za nas sve. Kad zapjeva Marko Ilija, a sa strane stanu Jaša Gija. A sa strane stanu Jaša Gija. Kako treba čovjek da se ponaša kad dođe među svijet, kako treba da se obuče, kako treba da vodi računa šta će kazat, kako treba da vodi računa šta će zapjevat, kako treba da vodi računa kad se sretne na ulici sa svojim prijateljima, sa svojim obožavateljima, pa i sa onim koji ne obožavaju tu pjesmu. Dakle, sve sam ja to naučio i dan danas nosim i zamoljavam moje drage prijatelje, mlađu generaciju, da samo sa takvim ponašanjem, sa lijepom pjesmom, gospodskim ponašanjem, mogu tu našu pjesmu održat i ja im molim da tako nastave. Istočna i središnja Bosna, Bosanska Posavina i neka druga područja kroz vijekove nisu imali sreće. Uvijek je netko osvajao i posvajao te krajeve, ali nošeni na buretu baruta uspijevali su buditi nadu u konačni mir i opstati i ostati. Nema brata dok majka ne rodi. Ni dražega puta koji kući vodi. Ovo je moje rodno selo. Kao što vidite, nema kuća, sad bilo je nekad. A ja sam rođen, eno gore je ona šuma, pa poviš šume. Tu je naša zemlja bila. Tu smo rođeni, tu smo odrastali, dobar dio.
gradili i živjeli u Derventi i napravili kuću. Ovo je, kako bi rekao, početak našeg druženja, naše pjesme koja potiče iz ovog sela. Jesen stiže, obraste se šljive. Jesen stiže, obraste se šljive. Pjeraj, draga, gore, dan iz njive. Jesen stiže, obraste se šljive. Pjeraj, draga, gore, dan iz njive. Doći stado čuvaj, a ja ću ti doći, pa ćemo se zabavljat do noći. Stado čuvaj, a ja ću ti doći, pa ćemo se zabavljat do noći. Braće Begići, Ilija i Marko su imali kulturno ponašanje, imali su lijepe riječi za vođenje programa i jako lijepo su pjevali. To su tri osobine koje su za uspjeh svake grupe. Mnoge početne grupe su od njih učile pravilan izgovor riječi. Onako, pjevat se mora onako kako piše, što su oni jako pazili. Rađe i jedan tak preskočit šargije, ali da se riječ može svaka razumjeti i da se zna da što je se otpjevalo. To je njihov način bio i to je sasvim ispravno. Imali smo zaista puno zajedničkih nastupa i bez jedne ružne riječi, samo je bila šala, trud za dobar program da bi publika naša bila zadovoljna. Što smo jako dobro radili u svoje vrijeme skupa. Vrijeme prođe, sjećanja ostaše, ja se pitam ono mjesto naše, da li je i sad kao što je bilo, ili je vrijeme svoje učinio. Evo Begića, evo radosti. Sanjati braću Begiće znači iznenadna radost u domu, vidjeti na narodnim saborima, koncertima. Ljepša je slika nego svitanje rumenih posavskih zora i rađanje sunca na okeanu. Kad zapjeva Ilija i Marko, zaplamti se krv u grudi, momačko se srce budi. Hvala ti, Milinko. Ja to ne znam tako opisat ko ti, ali znam te već dugo. A vi ste to. I znam da ti to znaš, a mi smo opet kroz pjesmu rekli nešto. Sve ste vi rekli kroz pjesmu i proslavili ste naš narod. Hvala Bogu. Na mnoga stoljeća ljeta. Hvala Bogu, eto i to. Baš u ovoj kući. Tri tambure male, tri mi cure na kilu zaspale, tri mi cure na kilu zaspale. Oj tamburale, tri tambure male, tri mi cure na kilu zaspale.
mene majko, dok ti nisam pošao na opako, žensko meko. Ženi mene majko, dok ti nisam pošao na opako, dok ti nisam pošao na opako, žensko meko. Ženi mene majko, dok ti nisam pošao na opako. Rekao bi nešto u vezi naših ploča, naših pjesama, naših nosača zvuka. Ima toga puno. Za 50 godina zvanične karijere naše je se toga nasnimalo mnogo, ali prvo su se snimile singlice ploče, pa smo onda snimili kazete, pa su onda snimljene sa kaseta na long playku, pa je onda snimljeno na CD, pa video kazete, i sve su to, znači te pjesme prenosite su s jednog zvuka na drugi, i sve se prodavale, istina, iste pjesme, ali su prodavale se zato što je nije bilo, nekad nije bilo videa, nekad nije bilo CD-a, i posle to, znači, dosta, tako da slobodno mogu reći, preko 2 milijuna nosača zvuka smo mi prodali, ne znam tačan podatak, ali preko 2 milijuna sigurno. E sad u toj cijeloj priči nas je pratilo dosta šargija, violine, smo dosta svirača promijenili, ali za 50 godina i nismo dosta. Pa bi ja spomenuo neke, možda se neću sjeti svih, ali sjeću se ovako, prvi nam je bio svirač na šargiji Stanoja Marković. Marko Marković, Perica Cipanović, Jerkan Brašić, Jozo Ravlić, Jure Mrvelj, Pao Kovačević, Stipce Jelević, Perica Opačak, Ivčin Mašić, Marinko Lepan, Velo Maksimović, Ivan Bekić, Ivica Marić, Marijan Tokić, Mile Rakić, Ivica Bakula, Jurić Aruš i Krunoslav Čovjek. Još bih napomenuo da smo mi snimili neke pjesme sa Bebekom, Željkom Bebek, pa smo snimili sa Marom i Dervenske Lole, pa smo snimili sa Ivicom Markićom. Tako to je bila njihova želja da snimimo nešto zajedno, i mi smo to ispoštovali. I imamo još jednu kazetu interesantnu, to je Kao narodna muzika, što ja i Ilija snimili, tako da i nju zabilježimo da je tu. Jer ona nije tako stekla neki veliki tiraž i veliku popularnost, jer mi smo bili poznati po ovoj izvornoj pjesmi, ali Ilijina je želja bila da snimi nešto i narodno, jer je on volio i narodnu pjesmu. I volio sam i ja, ali on je posebno volio, i on je pjevao vrlo uspješno i na koncertima i po sjelima raznoraznim pjevao je gdje god pružila mu se prilika. Evo recimo ova ploča Sjelo na vratima Bosne, to je u Bosanskom Brodu bilo 71. godine. Kad smo mi osvojili, evo piše lijepo na njoj, prvi glas Sjela, davno je to bilo, ali sam ja, sjećam se vrlo dobro tog Sjela i te, kako bi rekao, naše pobjedničke pjesme. I na mnogo drugim mjestima gdje god smo se pojavivali, dosta uspješno smo nastupali. Mahom smo nastupali sa nekim novim pjesmama i bilo je jako zabilježeno, jako interesantno ti nastupi naš. Zašto? Zato što smo eto mi i prvi tu pjesmu snimili, onda smo prvi počeli odat po koncertima, po sjelima,
i po prelima i gdje god smo došli, evo i došli su, zapjevali smo svakog i ispunjavali smo želje, jednostavno narodu želje, to nam je bila jedina preokupacija, gdje god dođemo samo pjesma. Ja volim tu pjesmu, ja mislim da je volim više nego iko, jer je ona mene gurnila u svijet. Ova pjesma je sa mnom i sa Markom probila sve granice i ja se stojim, ponosim, ali kažem, bojim se da jednog dana sa nakaradnim tih tekstovima i nakaradnom glazbom da neće izumrti. Evo, to je moje. Pa trebalo bi zaštititi, ali zato bi se trebali zauzeti i oni krajevi i ljudi od intelektualci, ljudi koji, koji nešto znače u ovom svijetu. Oni bi tu trebali pomoć. Ja recimo imam jednu plaketu koju sam dobio od UNICEF-a. Dobio sam je, to je za nevjerovat, tamo piše da smo nas dvojica, recimo, kao braća, obišli kuglu zemaljsku, što je istina, pronijeli svijet sa lijepim pjesmama i da smo još više sa ovom pjesmom, našim ponašanjem i držanjem, približili nacije jedni drugima koji vole ovu pjesmu. Tako da ja nemam novaca za koje bi ja dao tu plaketu da je nestane u mojoj kući. Sve smo ljudi ispjevali što se moglo ispjevati i sa pjesmom sve što valja željeli smo vama dati i sa pjesmom sve što valja željeli smo vama dati. I u
ćalama smo uvijek bili, tugovali i pjevali, svoje dobro podijelili. Tugovali i pjevali, svoje dobro podijelili. Se radovali. I u tuzi i u pjesmi sa vama smo uvijek bili, tugovali i pjevali, zlo i dobro podijelili. Tugovali i pjevali, zlo i dobro podijelili. Sa vama smo uvijek bili, tugovali i pjevali, zlo i dobro podijelili. Tugovali i pjevali, zlo i dobro podijelili. Ilija Begić, iako je umro, svojom pjesmom živi među ljudima jer njegova čovječnost, ljubav i nadarenost odjekuju u svakoj kajdi ispjevajanoj i onoj koja će se ispjevati u vječnosti.
pojemo. Kako ćemo, kako?